U petak, s početkom od 20 sati, našu Bičevcu će HNK Šibenik u sklopu 9. kola Supersport Hrvatske nogometne lige ugostiti HNK Hajduk. Iako utakmica još nije ni počela, dobili smo jednu zanimljivu uvertiru u utakmicu. Na ovom kanalu nema tabu tema u što se mogu uvjeriti svi koji me prate. Zbog toga neću propustiti komentirati odluku HNK Šibenika da, sada pazite ovo, omoguće prodaju ulaznica za zapadnu tribinu isključivo gledateljima s prebivalištem u Šibensko-kninskoj županiji. Svaka država ima svoje zakone, svoj ustav koji je važeći na teritoriju cijele države i mora se primjenjivati. Idemo zaviriti u Ustav Republike Hrvatske, točnije idemo pročitati dio zakona o suzbijanju diskriminacije čiji početak glasi: ovim se zakonom osigurava zaštita i promicanje jednakosti kao najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske. Stvaraju se pretpostavke za ostvarivanje jednakih mogućnosti i uređuju zaštita od diskriminacije na osnovi rase ili etničke pripadnosti ili boje kože, spola, jezika, vjere, političkog ili drugog uvjerenja, nacionalnog ili socijalnog podrijetla, imovnog stanja, članstva u sindikatu, obrazovanja, društvenog položaja, bračnog ili obiteljskog statusa, dobi, zdravstvenog stanja, invaliditeta, genetskog nasljeđa, rodnog identiteta, izražavanja ili spolne orijentacije. Nakon što ste sve ovo čuli, dajte si sami odgovor na pitanje diskriminira li HNK Šibenik građane Republike Hrvatske na temelju mjesta prebivališta. Idemo vidjeti kakva je do sada bila praksa HNK Šibenika što se tiče kupovine ulaznica za zapadnu tribinu tijekom ove sezone. 16. srpnja gostovala je HNK Rijeka i gle čuda, nema nikakvih ograničenja. 29. srpnja gostovala je Lokomotiva i gle čuda, nema nikakvih ograničenja. 12. kolovoza je gostovala Istra 1961 i gle čuda, nema nikakvih ograničenja. 28. kolovoza je gostovao GNK Dinamo i gle čuda, nema nikakvih ograničenja. Zašto onda imamo ograničenja kada gostuje HNK Hajduk? To je pravo pitanje. Prije par tjedana imali smo nemili događaj u Zadru kada je igrač Šibenika vrijeđan na osnovi svoje rase, a nakon toga je HNK Šibenik izdao priopćenje u kojem, između ostalog, piše sljedeće: nogometni teren trebao bi biti mjesto nulte tolerancije na bilo kakav oblik diskriminacije. Ako Šibenik zaista zastupa ovakve stavove, zašto onda oni uvode diskriminaciju na nogometne terene svojom odlukom o prodaji ulaznica za zapadnu tribinu samo građanima s prebivalištem u Šibensko-kninskoj županiji? Naravno da im ovo nije prvi puta da ovo rade kada Hajduk gostuje, to su napravili i prošle sezone, samo tada ovaj kanal nije ni postojao pa nisam imao kako izraziti svoje mišljenje. Ovakve odluke ne samo da nisu nogometne, one su antinogometne i anticivilizacijske, jer mi je šokantno da u 2022. godini ja, kao stanovnik Brodsko-posavske županije, na primjer, ne mogu kupiti ulaznicu za utakmicu u državi u kojoj živim samo zato što nisam stanovnik neke određene županije. S ovakvim postupcima HNK Šibenik radi upravo ono čemu se oni, barem deklarativno, protive. Navodno imaju nultu toleranciju na bilo kakav oblik diskriminacije, ali onda donose odluke koje potiču diskriminaciju i doprinose netoleranciji. Da se ne lažemo, glavna svrha ove odluke je spriječiti dolazak Hajdukovih navijača iz susjednih dalmatinskih županija na zapadnu tribinu. Znaju oni i da u Šibensko-kninskoj županiji prevladavaju Hajdukovi navijači, pa su stoga uveli dodatnu odredbu, a to je da će ulaz na tribinu biti zabranjen i građanima Šibensko-kninske županije ukoliko na sebi imaju obilježja gostujućeg kluba. Poučak svim manjim klubovima kako se odnositi prema navijačima je NK Varaždin, koji je do sada imao u svom gradu gostovanja i Hajduka i Dinama. I nećete vjerovati, svi su mogli kupovati karte za domaću tribinu i što više, na domaćoj tribini bilo je obilježja i Hajduka i Dinama kada su utakmice igrane. I ne, nije bilo ni najmanjeg incidenta. Dapače, na utakmici Varaždin-Hajduk nastala je ova prekrasna slika s kojom ću ja završiti ovaj video i koja nam treba biti putokaz u kojem smjeru nogomet treba ići. A ovakve odluke HNK Šibenika zasigurno ne doprinose tome. Zato HNK Šibenik,
možete se sramiti.